Pravilna prehrana ključ je zdravlja. Iako je riječ o opće poznatoj činjenici, kada je čovjek bolestan, prehrana često pada u drugi plan. Kako bi se i zdravstveni djelatnici osvijestili o njenoj važnosti za brži oporavak, u Slavonsko-brodskoj bolnici održan je tečaj o kliničkoj nutriciji. Čak i među liječnicima ta tema, možemo reći da je na neki način siroče, uglavnom se orijentiramo na neke druge aspekte liječenja, kažem na prehranu i na uhranjenost. Nutricijski status bolesnika vrlo rijetko se razmišlja i tema ovog tečanja u stvari da se na neki način proširi svijest među strukom koliko je to bitno u liječenju pacijenata. Brojni zdravstveni djelatnici različitih profila, većinom anesteziolozi i kirurzi, na tečaju su od kolega s odjela za anesteziju i intenzivno liječenje mogli saznati sve što ih zanima. Teme su opća načela prehrane u uvjetima teškog stresa, a pogotovo prehrana kod bolesnika u razdoblju prije operacijskog zahvata i poslije operacijskog zahvata, te kod bolesnika koji su doživjeli neku tešku traumu ili imaju tešku bolest pa su u jedinici intenzivnog liječenja. Među brojnim predavanjima i jedno o malnutriciji. Ta tema je vrlo bitna zato što 30-ak pa čak do 60 bolničkih pacijenata, pogotovo naših akutno kritično bolesnih, je bolesnika pothranjeno, a pothranjenost je veliki predikcijski rizik za veći i morbiditet i mortalitet kod pacijenata. Znači, uopćeno rečeno, znači za veće komplikacije tijekom liječenja. A kako je u svom predavanju istaknula doktorica Kopić, kod bolesnika koji su podvrgnuti operacijskim zahvatima i teških bolesnika liječenih u intenzivnim jedinicama, na prehranu će utjecati i stres. Trebamo biti svjesni da kad čovjek doživi nekakav teški incident, recimo tešku traumu, više prijeloma zadobije, recimo u prometnoj nezgodi. U tom momentu on ne boluje samo od nama evidentnih ozljeda, nego cijeli njegov organizam reagira promijenjeno, a jedan od tih promijenjenih reakcija je i potpuno drugačiji metabolizam. Odjelu za anesteziju, reanimaciju i intenzivno liječenje, ovo je peti tečaj u proteklih godinu dana. Dvije su najbitnije teme kojima smo se mi nekako posvetili, na koje smo se fokusirali, a to je mehanička ventilacija, iz kojeg područja smo imali već nekoliko tečajeva. Dva su od toga međunarodni tečajevi sa velikim brojem polaznika, ovi drugi su bili organizirani za domaće polaznike i jedan je bio namijenjen medicinskim sestrama i tehničarima. A kroz edukacije i tečajeve, ističe doktorica Kopić, dobivaju svi. Liječnici nova znanja, a bolesnici najbolju moguću njegu.